potok Hammerspach. Dolje je mjesto Hammerspach gdje sam upravo došao vlakom iz Garmisch-Partenkirchena. Nalazimo se u mjestu Hammerspach. Danas sam odlučio ići u Höllentalklamm, dakle u prenesenom značenju vražji tjesnac, prevedeno sa njemačkog. Ovo je tjesnac koji vodi na najviši vrh Njemačke, na Zugspitze. Trenutno se ne vidi, ali je u tom smjeru gore. Zugspitze je najviši vrh Njemačke, kao što sam već rekao, na 2962 metra nadmorske visine u Wetterstein masivu, dakle sjeverne Alpe. Tura bi trebala trajati nekih 6 sati, sad je pola 9 ujutro, tako da dosta vremena ispred mene za obaviti ovu turu od 12 km. Trenutno je dosta ravno, ali bit će uspona. Uvijek smo pored potoka Hammerspach. Kadrovi bi trebali biti također fenomenalni, jer će se ovaj potok urezivati u taj masiv, gdje će stijene biti visoke i do 150 metara. Već se par vrhova Alpa vidi. Sad sam stigao na malo ravni dio puta, imao sam već prvi uspon iza mene, dok ne krene sljedeći uspon. Trenutno sam prešao 1,66 km. Ovo je prvi puta da idem ovom planinarskom stazom, a vrhunac i završetak ture će biti na planinarskom domu, negdje otprilike na pola puta prema vrhu Zugspitze. U tom planinarskom domu većina penjača na Zugspitze prenoćiva, tako da bi trebalo i danas biti dosta popunjeno. Subota je danas i prelijep dan se nazire. Kročio sam već u gustu borovu šumu, dolje je Hammerspach potok i evo već je krenuo pravi uspon, zapravo najviši na ovoj turi. Nalazimo se u alpijnom području već, kao što se vidi Vapnenac je tu. Tako da smo se upravo dotakli već malo i geologije Alpi. Ovaj Wetterstein masiv, gdje se mi sad trenutno nalazimo, je građen od vapnenca starosti Trijasa. Trias je na geološkoj skali, jedna relativna vremenska skala. Starost Trijasa je od 251,9 milijuna godina do 201,3 milijuna godina. Dakle, nekih 50 milijuna godina traju. Prethodnik Trijasa je bio Perm, a Perm je završio tako što je 90% tadašnjeg živućeg svijeta uginulo. Nakon Trijasa slijedi poznati jurski period. Vjerojatno se čuo za Jurassic Park. Jurassic Park, Jurassic je engleska riječ za juru. Dobro, idemo dalje. Trenutno je neki 15 stupnjeva i lagano se zagrijava. Prvo raskrižje, razne ture, plava boja najlakša vrsta prilaska, sljedeća crna malo teža. Ja sam se odlučio za crnu, 2 sata mi treba, a vratit ćemo se ovim putem da je nazad. Moj put ravno ispred mene. Ovdje ćemo sada vidjeti malo bolje panoramsku sliku gdje se nalazimo.
Tamo prek puta je Kramašpic, 2000 i par metara visine, a dolje je Hammersbach. Potok koji prolazi kroz ovaj tjesnac. U Hevental se može i ući, 6 eura za nečlanove i za odrasle osobe. Idemo dalje. Ovim putem. Mislim da trenutno idem iznad tjesnaca i u povratku ću proći kroz njega, tako da ćemo vjerojatno platiti 6 eura i proći kroz tjesnac. Serpentine još nisu gotove. Odozdo sam došao. Imamo još malo do nekog vrha na ovoj turi, pa se nadam da ćemo uspjeti vidjeti malo i Zugspitze na ovoj turi, ali nisam toliko siguran. Nisam sam, dolje još jedan gospodin na ovoj turi. Nije baš jednostavno, ali ide. Malo je nezgodan teren, ali put je dobro označen, tako da je teško se izgubiti. Potok nam je dolje s lijeve strane. Počeo sam se već iznojiti, vruće dosta, ali temperatura je varljiva. Možda je nekih 13 stupnjeva trenutno. Tu se vidi već te pećine stijene. Idemo dalje. Evo iz šume sam uspio izaći. Sad na malo ravnijem dijelu staze. Donekle je opasno, provalija dolje lijevo. Dolje je Garmisch-Partenkirchen u na dolini. A mi idemo, trenutno smo prošli 3,75 km. Da, nije baš bezazleno, strmo je. Dolje je Hammersbach, dakle tjesnac je tu negdje ravno. Staza je upravo malo postala opet brdovitija. Malo sam se zapukao, ali idemo uz skale sada, stepenice. I uz sajle. Malo je zahtjevnije nego što sam mislio. Evo od zadnjeg klipa gdje sam se penjao uz pomoć rukohvata. Nije dugo trajalo, nije bilo toliko strašno. Možda još nekih 20 metara. Sad sam upravo i na ravnijem dijelu staze. Vegetacija se već lagano i mijenja. Prelazimo u zimzelenu šumu. Više je borova nego bukve. Lijevo od mene, ne znam će se na videu čuti, ali čuje se žamor vode, Hammersbach, i već smo tu među stijenama i pećinama. Dakle, ispod nas lijevo je onda i tjesnac taj kojim ćemo se mi vratiti, takozvana Höllentalklamm. Vražji tjesnac u nekom slobodnom prijevodu sa njemačkog jezika. Trenutno sam se počeo ispuštati. Vjerujem prije sljedećeg uspona.
Da, alpsko područje i dalje, staze su kamenite, stjenovite. A gore, sad ćemo možda naći ljepši kadar za vidjeti, bi trebala već biti Zugspitze vidljiva. Obasjana suncem trenutno, a dolje je Tjesnac o kojem pričam cijelo vrijeme, da se ne ponavljam. Aha, zapravo da, ne znam da će se vidjeti, ali taj masiv gore je već, ajmo reći, početak Zugspitze. Prije godinu i pol sam već bio na skijanju tu, na njihovom platovu, najviše skijalište u Njemačkoj. Trenutno 3 glečera ima na njima, koji se nažalost također kao i svi ostali glečeri u ovom svijetu tope. Aha, vidimo da ćemo preko nekog mosta prijeći. Zanimljivo. Prelazimo na drugu stranu Tjesnaca jer put prolazi s lijeve strane potoka nadalje. Rukohvat je tu, ako zatreba. Ok, evo ga, Tjesnac. Dolje vidimo ostalu ekipu plavilarsku s nekim prekrasnim vodopadom. Vjerujem da ćemo se spustiti dolje i mi. Ko ima strah od visine, nije preporučljivo. A planinarsko društvo država ove planinarske staze, tako da vjerujem dečkima i djevojkama da ovo drže u dobrom stanju. Evo, nakon uspona još jednog kratkog smo opet tu na nekom ravnijem dijelu Tjesnaca. Dolje je Hammersbach potok, tu gore je Zugspitz plato. Nažalost vrh sami Zugspitze je nama s desna, dakle iza ovog brda tu, ali nadam se da će doći do prizora Zugspitze na današnjem planinarenju po nekom GPS-u koji koristim. Još je nekih kilometar do planinarskog doma, gdje ćemo se nakon toga spustiti dolje u Tjesnac i nastaviti put nazad prema našoj, odnosno mojoj danas početnoj točci planinarenja. Evo jedno zadnje spuštanje na turi. Kao što vidimo, sad smo baš u stjenovitom dijelu staze. Došao sam od tamo, već se lagano spuštamo na razinu potoka. Što je ovo? Kao stepenice, ok. Dobro, može. Evo ga ispred nas. Ovo bi trebalo biti zadnje spuštanje prije nego što se krenem penjati još malo stazom gore do planinarskog doma. Sve je stvarno fantastično, ovaj dio staze. Opet rukohvat je tu za support neki.
Dobro, stepenice. Idemo se spuštat prema sljedećem mostu. Ove sam sreo ispred na početku ture, oni su vjerojatno išli kroz Tjesnac. Dobro, idemo dalje. Hammerspach potok je ovdje desno nama. Još uvijek nisam stigao do planinarskog doma. 6,8 km, ali nema još puno. Ovo što je isto također highlight ove ture je meni sada s desna jedan prekrasan vodopad. Prekrasno. Niz litice pada. Dok već tu iznad nema vode trenutno. Pošto smo sada već u 9. mjesecu. Ljeto još donekle traje u Njemačkoj, neki dan smo još imali 30 stupnjeva. Vjerojatno kada se snijeg krene topit, da ovaj potok ima puno više vode gdje se i kroz ovo korito teče voda. Stigao na 1387 metara nadmorske visine. Za sat i 41 minuta. Noch keine Tomaten mehr, dann hätte ich auch Tomaten. Hrana je stigla. Dalje je planinarski dom gdje sam sad imao okrjepu. Most preko korita trenutno presušenog Hammerspacha. Pošto sam vrlo brzo završio svoj tur do planinarskog doma, mislio sam da ću uspjeti ovdje naći neku turu od sat vremena, ali najkraća je do Matheisenkar, sat i pol. Ja trebam do Hammerspacha 2 sata. Sad je 11 sati skoro, tako da vjerojatno ću se uputiti nazad. Ali idemo gore malo u sunce. 4 sata stazom je gore do Abšpeca vrh, a gore je Zugspitze, najviši vrh Njemačke. Gore, ako se na videu neće vidjeti, pokušat ću zoomirati, ali nalazi se završetak gondole stanica i pored toga ja dalje vidim točkicu svjetlu je križ koji tu predstavlja 2962 metra nadmorske visine vrh Zugspitze. Dobro, ja ću još malo evo ovdje prošetati, malo tu do sunca, sjesti i onda idemo odazad dalje do Hammerspacha. Planinarska voda. Što sam još uspio vidjeti, tu je gore, pokušat ću također zoomirati, se nalazi instalacija Alpspix.
Tu smo moj brat David i ja prije jedno godinu, dvije planinarili i na toj instalaciji gore smo se slikali, točno se vidi ovaj ovdje tjesnac s vrha te instalacije, a ovdje dan ne može biti ljepši. Danas je koji datum? 16. Vrijeme, pa moglo bi se već jedno 19-20 stupnjeva trenutno. Tu ću se malo odmoriti, osušiti i onda imamo još 2 sata povratka do Hammersbacha kroz tjesnac Höllentalklamm. Ovaj puta ćemo se vraćati, bit će sigurno zanimljivih kadrova. Još malo uživati ovdje u Wetterstein masivu i idemo dalje. Evo, nisam mogao doljeti i ne približiti se ovom vodopadu. Već sam na putu u povratku. Evo. Lijepo. Sunce već lagano i obaspa ovaj tjesnac. Idemo dalje, nazad. Evo, idemo kroz tjesnac. Došli kroz tunel. Ćemo vidjeti kako izgleda. Tunela sada. Ovo je fenomenalno. Kaplje po vama, voda sa svukuda, sa svih strana.
sam kao... Možda je bolje da sam jaknu ostavio, da. Sad sam mokar zbog vode. Ne, idemo dalje. To su te litice od 150 metara visine kojima sam pripao, a na nekim mjestima je udaljenost među njima 3 metra. Gore na mostu sam bio jutro prolazio. Drago mi je što sam došao puno prije ove gužve koju sada vidite na videu. Jutros nije bilo toliko ljudi uopće. Mokar kao čep, ali vrijedno je. Impozantne formacije.
prije dođite ako želite posjetiti ovaj Tjesnac. Gužva je već sada velika. Drago mi je što ga ja radim u povratku. Biće da je tu dolje već izlaz gdje će sada platiti 6 eura. To je to, idemo sada još platiti ulaz, odnosno u mom slučaju izlaz. Da, jutro smo išli tim gore putem, a ovdje sam sada došao gdje je Tjesnac, gdje je put puno lakši i brži naravno. Sad još nije puno do kraja. Trenutno trčim prema stanici vlaka. Na zadnjoj tabli pisao 15 minuta jer u 12:33 imam vlak nazad za Garmisch. Ako ne stigne na njega moram čekati sat vremena ovdje u Hammersbachu, a tam sam ako ne da. Držim fige da uspijem. Možda još 7-8 minuta imam ili 10. Kolodvor u Hammersbachu. Uspio sam. Tura je gotova. Nazad za Garmisch idemo sada. Vlak bi trebao doći za 3 minute. Vrlo lijep dan. Pola 1 je sada. Tur preporučujem vrlo. Zahtjevna je dosta, ali jako lijepa tura, prođe se i kroz muzej, njega nisam nažalost snimio, ali muzej kako se gradio Tjesnac, prolazi ovi tuneli. Tjesnac star preko 100 godina, a vrijeme fantazija. Vamo dolje nekih 23-4 stupnja. Dobro, pozdrav do nekog sljedećeg videa uskoro.